Nalazimo se u parku ispod East Rivera na Donjoj Vižici, kao što vidite, jedan prekrasan park. Znači, tu se održava već druga riječka zvečka. Večeras nam sviraju The Tour. Pozvani smo dakle na taj festival na Vižici i evo, došli smo vrlo rado, to jest odazvali smo se, baš nam je drago. Mi imamo uvijek, od uvijek, dobar odnos s Rijekom, još iz razdoblja Yamata, dakle ta nekakva družina koja je danas The Tour, se do 2006. godine zvala Yamat. I u tom razdoblju smo radili, ja pamtim, barem dva koncerta u Rijeci i to je bilo onako puno i sjajno prihvaćeno, uvijek smo imali nekako isto mišljenike, ljude koji nas razumiju u Rijeci više nego u ostalim gradovima, mogu reći. Tako da nas uvijek vežu nekakve ono lijepe uspomene, puni prostori, odobravanje od publike, lijepa energija. Mi radimo pop glazbu, evo, mislim, u opisu glazbe, koliko god ono pokušavamo se odlijepiti od toga, ali svjesni smo ono kako se Porin dijeli na klasičnu glazbu, jazz glazbu i zabavnu glazbu, mi smo dio te zabavne glazbe. Radimo na hrvatskom, radimo, dakle, naš repertoar se sastoji isključivo od autorskih pjesama. Iza nas su tri albuma pod imenom The Tour. Jedan album pod imenom Yamat, to je dio tog albuma, ajmo to tako reći. Zapravo imamo često problem, ljudi znaju pjesme, ali ne znaju koji je to band. Evo sad to je, zato radimo ove live-ove, ne bi li ono pokušali se nekako identificirati, ipak to je da nas ljudi povežu sa tim pjesmama. Često se dogodi da ljudi dođu na koncert i onak čuju, ne znam, 10 pjesama koje su znali, koje znaju se radi, a nisu imali pojma da smo to mi. Novost je to što smo promijenili pjevačicu, dakle nakon 10 godina je Maju Posavec zamijenila Gina Viktorija Damjanović. Pa emocija pjevanja i kvaliteta pjevanja, to je bio naš kriterij, Gina je to, možemo reći, zadovoljila ono u potpunosti. Dalje novost je to, evo, da završavamo album koji će se zvati hashtag The Tour 10, izaći će u 10. mjesecu. Slavimo ove godine 10 godišnicu benda, dakle obljetnička godina je, i odlučili smo izdati album koji sadržava presjek naših pjesama sa protekla tri albuma u novim aranžmanima i odsvirano, mogu reći, čak evo i uživo u studiju smo to zaista uživo snimali. To je jako zanimljivo jer daje jednu specifičnu energiju. To je nekako podvlačenje crte, ajmo reći, nakon 10 godina karijere. Zvečka je specifična sama po sebi što je to neki povratak ovim kvartovskim događajima. Većina ljudi koja dolazi, dolazi iz ovog tu kvarta, što Gornja, što Donja Vežica, Trsat i cijela ova okolica. Evo, vraćamo kvartovske manifestacije opet na velika vrata. Reakcije ljudi su fenomenalne, stvarno odlične. Imamo jako malo ovih što zovu da stišamo i sve to. I u principu iznenađeni smo pozitivnom reakcijom. Koliko je to pozitivna reakcija? Mogu samo napomenuti da se zahvaljujem gradu što su nam ustupili pozornicu i pomogli nam koliko je to bilo njima u njihove mogućnosti i mjesnom odboru Podvežica isto veliko hvala.